Dobar dan i dobrodošli u moj novi podcast. Današnja gošća je Matea Vukašinec, edukacijski rehabilitator, senzorni pedagog, jako puno projekata s djecom s teškoćama u razvoju. Dobrodošli Matea i možete nam se malo predstaviti. Dobar dan i vama također. Puno hvala na pozivu. Pa evo, ukratko već ste rekli da sam edukacijski rehabilitator i pedagog senzorne integracije. Radim već 5,5 godina u ustanovi socijalne skrbi u Centru za odgoj i obrazovanje u Velikoj Gorici. Također radim i u savjetovalištu za djecu s teškoćama i osobe s invaliditetom pri gradu Velikoj Gorici, a osim toga sam i vanjski suradnik u okviru kabineta za edukacijsko-rehabilitacijsku podršku pri Edukacijsko-rehabilitacijskom fakultetu. Pa evo, kroz svoj profesionalni rad sam se bavila mnogim područjima, od senzorne integracije, asistivne tehnologije, nepoželjnih ponašanja, pa tako sam se i u svom profesionalnom životu dotaknula i područja spolnosti djece i osoba s teškoćama. I na tome ste i nekako ostali, trenutno postali ste profesionalac za to područje, pa odakle je krenuo vaš interes? Pa moj interes je zapravo krenuo još iz doba fakulteta, kada sam upisala izborni kolegij koji se tiče spolnosti kod profesorice Bratković, čiji sam i dan danas vanjski suradnik na tom području. I onda sam zapravo vidjela kako je to područje dosta zanemareno, a zapravo dosta bitno. I odlučila sam da to bude na neki način i tema mog diplomskog rada na diplomskom dijelu studija. I u okviru tog svog diplomskog rada krenula sam volontirati i provoditi program seksualne edukacije sa odraslim osobama s intelektualnim teškoćama upravo u centru u kojem danas radim. I to je bilo jedno zaista zanimljivo iskustvo koje me profesionalno, ali privatno izuzetno obogatilo. I mislim da vrlo često ljudi imaju bojazan kad je riječ o temi poput spolnosti i seksualnosti, koja je dosta veliki tabu, i kad ste u tome zapravo novi, mladi i, ajmo reći, neiskusni. Ali onda zapravo u hodu kad krenete istraživati, kad krenete provoditi radionice, vidite koliko je to za same osobe sa intelektualnim teškoćama značajno područje. A sada kasnije, kako sve više, sukladno tome što radim u kabinetu senzorne integracije, sve više zapravo dolazim u doticaj sa djecom i mladima sa poremećajima iz spektra autizma. I pokazalo se da sam kroz zadnjih 5 godina zapravo sigurno održala nekoliko predavanja i za stručnjake i za roditelje, ali i samih radionica koje su bile usmjerene ne samo i na osobe s intelektualnim teškoćama, nego i na osobe sa poremećajima iz spektra autizma. Pa evo tako primjerice sada baš trenutno provodim zajedno sa svojom kolegicom, također magistrom edukacijske rehabilitacije i pedagogom senzorne integracije Ivom Kovačić, provodimo zajedno baš jedan program seksualne edukacije, malo kraćeg trajanja od nekoliko radionica, koji je baš usmjeren primjerice na skupinu mladića sa Aspergerovim sindromom. Prije nego što se dotaknemo zapravo te teme radionica, što mislite, zašto je to toliko tabu tema u našem svijetu, u našoj državi? Prisutna je svugdje, ali nekako mi se čini baš da u svijetu je to drugačije, u drugim dijelovima Europe nekako je ta tema i nije toliko tabu koliko kod nas. Pa kad malo dublje uđete u istraživanje, zapravo se pokaže da je svugdje tabu. Možda su jedina iznimka, ja bih rekla, Australija, skandinavske zemlje i Amerika. Velika Britanija je po pitanju Europe nekako u najboljoj poziciji. Svi ostali zapravo koketiramo na neki način s tom temom. Malo ju negdje provučemo, ali možda još iznimka Nizozemska, koja zapravo tu ima, ona inače dosta ovako liberalna zemlja i po pitanju toga su zaista isto liberalni i trude se tu osobama omogućiti što je više moguće. Pa ja mislim da smo mi inače kod država onako po pitanju takvih nekakvih pitanja imamo nažalost dosta konzervativan stav, htjeli to priznati ili ne. I onda se to naravno odražava i na ovaj dio. Naravno da se stvar mijenja i kako se mi mijenjamo, kako se mijenja doba u kojem živimo, tako se sve više javlja interes za ovo područje. Sve više se događa da zapravo roditelji te djece na neki način traže pomoć, traže podršku i svjesni su toga da je
to u doba puberteta, adolescencije, ali i odrasloj dobi gorući problem koji za sobom povlači i nepoželjna ponašanja i slabije sudjelovanje u svim drugim aktivnostima u kojima su do tada, ajmo reći, sudjelovali i bili maksimalno uključeni. I koja bi onda bila, po vašem mišljenju, dob kada bi se djeca s teškoćama u razvoju zapravo trebala početi educirati o spolnosti? Pa zapravo mi kažemo da postoji takozvano proaktivno djelovanje i da mi od najranije dobi djeteta zapravo ga učimo obrascima ponašanja koji će moći koristiti u odrasloj dobi. Pri tome mislim da naravno da roditeljima možda ne smeta ako njihovo 5-godišnje dijete hoda golo po kući ili ima otvorena vrata tijekom obavljanja nužde. Međutim, kada to radi njihov sin od 15 godina, onda to više nije primjereno. Tako da tu je ključno ono proaktivno djelovanje gdje mi zapravo od najranije dobi djecu učimo, znači da ne mogu grliti svakoga, da nije pristojno dodirivati ženske osobe, primjerice terapeute, po različitim dijelovima tijela, da je uvijek možda pristojnije pitati nekoga jel mu možeš dati 5 ili ga pitati možeš li ga zagrliti, nego jednostavno ga samo stihijski dodirnuti. Tako da to je definitivno problem kojim se svi na globalnoj razini trebamo obaviti, ali imamo zapravo problem već u startu na višim instancama gdje mi kao Republika Hrvatska nemamo nekakav niti pravni okvir, niti obrazovni okvir, odnosno oni obrazovni okviri koji po tom pitanju postoje su na neki način zastarjeli i stari su već, ja bih rekla, sigurno preko 20 godina jer sam tijekom fakulteta bila upoznata s njima i onda kad ništa se ne mijenja, tako je, i kad to usporedite primjerice sa drugim državama koje su iznijele cijeli akcijski plan, koji imaju priručnike o tome što, kako, na koji način, onda je to jedna skroz druga situacija. Ja sam tijekom fakulteta zapravo shvatila da je profesorica Bratković sa profesoricom Teodorović radila jedno istraživanje i provodila jedan program seksualne edukacije i temeljem toga je ona zapravo napravila svojevrsni priručnik sa prikazom radionica. Naravno da ne možete imati jedan oblik radionice koji ćete koristiti za sve. Meni je svako provođenje programa priprema novih radionica koji su individualno prilagođene korisnicima, odnosno sudionicima. I koliko traje taj jedan program radionica? Sad to ovisi. Znači, trenutno imamo jedan nešto brži program, a i s obzirom na to da imamo grupu koja funkcionira, znači, puno bolje kognitivno, onda to možemo smanjiti broj radionica na cirka nekakvih 5, 6, 7 radionica od trajanja cirka sat i pol, a s druge strane nekakav baš onaj pravi dugotrajni bi trebao imati primjerice jedno 13 do 16 radionica, svaka u trajanju 45 minuta. Jako je bitno da je u vremenskom kontinuitetu, odnosno da se provodi primjerice svaki tjedan. I postoji, vjerujem, razlika između sposobnosti djece, po tome informirate grupe. Jasno. Znači, prije nego što je dijete zapravo uključeno u program seksualne edukacije, provodimo inicijalnu procjenu po pitanju roditelja, da vidimo koliko su oni zapravo komentirali tu temu s djetetom. Tu provodimo inicijalnu procjenu i od strane majke i oca, zato što su majke uvijek puno više involvirane, a primjerice ako je riječ o dječacima, tu nekako očekujemo da će otac neke stvari pojasniti i objasniti, jer mu je to ipak uloga. S druge strane i onda još provodimo sa standardiziranim instrumentima procjene i procjenu samog znanja korisnika i gdje je nivo funkcioniranja. S obzirom na to ćemo prilagoditi i koliko duboko ćemo ulaziti u samu tematiku, koje detalje ćemo primjerice kod opisivanja koristiti, koju terminologiju ćemo koristiti i primjerice koji oblik vizualne podrške ćemo koristiti. Spomenuli ste roditelje, oni su uključeni u terapiju i na koji način? Roditelji su nam ključna karika uvijek i ja uvijek znam reći u svom inače terapijskom radu da ako nemam dobru suradnju s roditeljima, sve ono što ja radim zapravo pada u vodu. U ovom dijelu ja mislim da oni na neki način nose pa 60% tereta cijele situacije, jer ja mogu na radionici odraditi jedno, ali ako u kućnoj atmosferi
atmosferi se to ne provodi, ako mu se još dodatno neke stvari ne pojasne. Primjerice, kada govorimo o temi samozadovoljavanja, tu mi zapravo dajemo nekakve osnovne smjernice i upućujemo roditelje kako, na koji način im objasniti. I naravno da će roditelj istog spola kao i dijete objasniti kako, na koji način se sam postupak provodi, odnosno ako će biti potrebno pomoći mu u tome, jer on mu je ipak roditelj i etički je zapravo ok da mu on pomogne i objasni, jer će s vremenom osoba postati uz korištenje vizualne podrške samostalno u tom dijelu. Mi roditelju uključujemo u smislu da svaki put nakon odrađenih tipa radionica imamo s njima jedan kratak razgovor, po potrebi imamo roditeljske sastanke i individualna savjetovanja ako vidimo da na nekom području imamo problem i da je nešto potrebno dodatno rješavati, pojasniti ili da na nešto trebaju dodatno obratiti pažnju. Nije da mi prebacujemo lopticu na roditelje, da se ne bi krivo shvatilo, nego ih osnažujemo da shvate da u tom procesu nisu sami, ali da isto tako moramo raspodijeliti uloge i da zajedničkim snagama možemo riješiti problema kakav god on bio. Je li bilo nekih situacija kada problem niste mogli riješiti sa radionicama, nego ste morali intervenirati u kućnoj atmosferi? Pa u pravilu do sada smo sve uspjeli riješiti preko radionica ili smo telefonski rješavali sa roditeljima ako je bilo baš nekakvih situacija. U pravilu roditelji imaju situaciju da mladići i djevojke baš njima ne žele komentirati taj dio, odnosno oni kažu pa dobro, nek se on uključi u program ili ona, ali znate, on vam baš o tome ne želi pričati. I naravno da na prvoj i drugoj radionici će ta komunikacija biti dosta oskudna, ali mi nećemo niti ići na nekakve, ajmo reći, eksplicitne teme koje su njima onako dosta neugodne i teško im je o tome pričati, jer čekamo taj trenutak da se oni opuste, da steknu povjerenje u nas i da zapravo shvatite da mi imamo nekakav taj dogovoreni kodeks, da neke informacije koje nam kažu ostaju između nas na neki način i onda se to u konačnici pokaže kao jako dobar moment, jer nama u konačnici oni ispričaju neke stvari koje roditeljima nikad ne bi ispričali. I još koristimo jedan dodatan moment kutije pitalice gdje oni mogu anonimno staviti pitanje na koje mi u idućoj radionici primjerice odgovorimo i na taj način oni dobe odgovor, a mi ne znamo tko je od njih postavio pitanje. Spomenuli ste da prilagođavate radionice sposobnostima djece. Pretpostavljam da onda imate i za neverbalnu djecu prilagođene radionice isto tako. Tako je, još do sada, evo, bit ću iskrena, ja sam u ciklusu kad sam radila sa s osobama s intelektualnim teškoćama, imala sam zapravo situaciju da su mi bili verbalni svi, isto tako i sada situacija kada je riječ o ovoj zadnjoj grupi, ali naravno da se sve da prilagoditi. Sve se da prilagoditi, nismo ih imali još do sada u grupama, ali planiramo ići u tom smjeru, ali u individualnom radu, ajmo reći savjetovanju roditelja, smo imali definitivno djecu koja su, ja ne bih rekla neverbalna, nego predverbalna, dok im se ne uvede neki oblik komunikacijskog sustava. Eto. Jer na tom dijelu isto radim, pa mi je to onda zapravo jako blisko i razumijem tu problematiku. A kakav je stav struke vaših i naših kolega? Pa to je uvijek zapravo jako zanimljivo. Mislim da sam za stručnjake održala pa sigurno nekih 10-ak predavanja u zadnje 4 godine. Struka je zapravo jako zabrinuta za to područje. Neugodno im je o tome razgovarati. Ne vole kada dođu na druga predavanja koja su isključivo teorijska. Ja svoja predavanja koncipiram na način da su izuzetno praktično posložena, odnosno da ima jako puno praktičnih savjeta i primjera, jer znam kako stvari funkcioniraju u praksi. I onda struka zapravo, kad im je prilika da slušaju jedno takvo predavanje, imamo dvije krajnosti. Ili imamo kolege koji se prave da taj problem ne postoji, da se njih to ne tiče ili da oni o tome sve znaju, ili imamo drugu krajnost, su ljudi koji su zaista izuzetno zainteresirani i koji to jako zanima. Evo, ja moram reći da sam prije nekakvih godinu dana držala takvo jedno predavanje za edukacijske rehabilitatore grada Zagreba i Zagrebačke županije, gdje je bilo
bilo cirka 200 stručnjaka znači prijavljeno, što je meni bilo onako zaista wow i bila sam jako zapravo sretna što tako veliki broj stručnjaka želi slušati o toj temi i da su shvatili da im je to zaista važno. Ali s druge strane opet vjerujem da je to velika brojka, možda čak i zabrinjavajuća. Pa zapravo s jedne strane je, radi s djecom, a ima zapravo problem. nema. Meni se dosta često zna dogoditi da mi se ljudi jave i kažu čuli smo da ste vi vanjski suradnik na fakultetu po pitanju tih stvari, jel vam se možemo obratiti za pomoć ili se niko u Hrvatskoj, ajmo reći, ne bavi time na taj način, da. Evo upravo moje sljedeće pitanje, kakva je situacija s ostalim dijelovima Hrvatske? Pa zapravo jako loša. Nažalost, jako loša. Komentirajući sa kolegicama iz Slavonije i Dalmacije vidimo da je zapravo to gorući problem svugdje koji svi kolektivno guraju pod tepih. I upravo iz tog razloga da bi nekako i osnažili roditelje i sve skupa planiramo, kolegica i ja, zahvaljujući i CEF zakladi, organizirati jedno veliko predavanje koje će se održati vjerojatno u rujnu ili listopadu, još kombiniramo koji datum. Biti će vjerojatno u online formatu kako bi zapravo ljudi iz svih dijelova zemlje mogli sudjelovati, gdje im želimo zapravo prenijeti barem ta osnovna znanja, a onda organizirati okrugli stol za same roditelje da mogu pitati neka konkretna pitanja i smjernice. Tu smo kolegica Kovačić i ja zapravo već razvile neki svoj model kako, na koji način savjetovati i ponuditi neka potencijalna rješenja, jer u pravilu se sve svodi na cirka 10 do 15 problema koji se vrte u krug. I treba ih znati onda pravovremeno reagirati i spriječiti. Da, meni je uvelike pomoglo i to što u savjetodavnom radu znam vidjeti kako se primjerice skrbnici ili roditelji s kojim problemima se nose. Prije nekih 10-15 godina programi seksualne edukacije nisu bili toliko orijentirani niti na društvene mreže, jer one kao takve nisu postojale, a danas su nam one zapravo dosta veliki problem i još jedna dodatna komponenta koju zbog seksualne i spolne zloupotrebe moramo uzeti u obzir. Jel bi to bili možda i neki izazovi samog ovog problema? Apsolutno da. Ja nekad znam napraviti mali test da zapravo pitam roditelje imaju li moji korisnici, odnosno sudionici programa, imaju li svoje tipa Facebook ili Instagram profile. I ja probam napraviti lažan profil i probam ih dodati da vidim kako će se ponašati. I onda ako me primjerice dodaju, na sljedećoj radionici proradimo tu temu da kažem vi ste dodali nekoga za kojega ne znate ni tko je ni šta je i to je potencijalno opasna situacija, jer sam u svojoj praksi zapravo doživjela da su se osobe krive, jednostavno ni krive ni dužne, našle u situaciji da ih neko zapravo pokuša ucijeniti za neke fotografije i slične stvari. Koji bi još bili izazovi današnje, osim te moderne tehnologije? Nekad su to možda bili više neke kontakti jedan na jedan, sad je ta tehnologija uzela toliko maha. Činjenica kako će okolina reagirati na određeni oblik spolnog ponašanja. Ponekad je naša reakcija pretjerana i to nekako potkrepljuje to ponašanje pa ga osoba možda jače koristi i u većoj mjeri. Ponekad izostane onaj dio poučavanja što znači primjerenost mjesta i vremena, pa i taj dio treba koristiti. Ponekad ljudima ne padne na pamet koristiti vizualnu podršku, a vizualna podrška, znači neke sličice koje prikazuju slijed radnje, što, kako, u kojem trenutku treba raditi, mogu uvelike u tom dijelu pomoći. Jel imate neke primjere dobre prakse iz inozemstva? Pa imam tipa primjer dobre prakse u Sloveniji gdje su oni zapravo razvili jedan model gdje čak dopuštaju dosta često i ljubavne veze između korisnika. Onda u Nizozemskoj tipa imaju praksu koja je za nas, ja mislim, nešto što se nikad neće ostvariti, a to je da imaju takozvane seksualne asistente koji na neki način služe da bi osobama s teškoćama u razvoju pomogli, odnosno osobama s invaliditetom pomogli, ne znam, da ostvare ljubavnu vezu, da ostvare spolni odnos i da zapravo iskuse te neke stvari, ajmo reći da imaju priliku za vježbanje i trening. U Australiji i
Sjedinjenim Američkim Državama imamo situaciju da imaju zapravo reality showe u kojima prate njihov ljubavni život. To je jako korisno za pogledat i nama zapravo stručnjacima je dobro za pogledat da vidimo njihovu perspektivu gledanja na stvari, koje stvari su im bitne u odnosima i kod odabira partnera, jer dio njih će zasigurno u nekom trenutku imati momka ili djevojku. Još dodatan problem u cijeloj toj priči je primjerice i situacija ako je osoba s teškoćama, a primjerice LGBT orijentacije. To je dodatan izazov i tu zapravo treba jako oprezno, jako puno razgovarati, pojasniti taj dio roditeljima i odlučiti zapravo u kojem trenutku će na neki način osoba to obznaniti svima, ako se osjeća naravno dovoljno sigurna u to. Ja sam do sada imala već 2 puta situaciju da su zapravo osobe u okviru radionica odlučile podijeliti takvu, ajmo reći, svoju tajnu i zapravo se na neki način smatram počašćenom. Hoću reći da mi u trenutku kad provodimo taj program moramo staviti sa strane svoja nekakva možda i osobna uvjerenja, stavove, religiju, sve skupa to negdje treba ostati sa strane, zato što je to pojedinac, to je naš profesionalni život, to je naš posao i u tom dijelu zapravo moramo se ponašati isključivo profesionalno i ne nametati zapravo osobi vlastite stavove i mišljenja. Puno izazova, čini mi se. Dosta. Kako se mi u Hrvatskoj nosimo s time, odnosno po vašem mišljenju, što treba promijeniti u nacionalnom okviru po tom pitanju? Pa prvenstveno ja mislim da moramo raditi na tom proaktivnom djelovanju od samoga starta i da u startu se moramo nekako načelno dogovoriti svi zajedno kako ćemo, na koji način ćemo, u kojem trenutku ćemo krenuti sa uvođenjem tih radionica, bilo to u školskom procesu ili u nekakvom dodatnom rehabilitacijskom procesu. Druga stvar koja je jako bitna je da se svi kolektivno moramo riješiti te stigme i tog tabua teme koju ta stvar obuhvaća, a onda u konačnici bi bilo zapravo odlično da imamo tim stručnjaka koji je osposobljen za to područje i koji će na nacionalnoj razini zapravo osposobljavati druge stručnjake kako, na koji način, u kojem trenutku i kako kod koje osobe poticati ili ne poticati određene oblike seksualnog ponašanja, jer naša sadašnja praksa je zapravo da čekamo da se dogodi požar pa ga gasimo. Vjerujem i zakoni da su bitni, zakonske odredbe, spomenuli ste da ih nemamo. Jesu definitivno. Bile su došle neke one promjene koje su se ticale prava da osobe sa intelektualnim teškoćama mogu primjerice same donositi odluku o tome hoće li stupiti u brak ili neće stupiti u brak, a da to ne mora nužno biti s obzirom na volju njihovog skrbnika koji u tom trenutku odlučuje. I dalje je dosta uvriježeno mišljenje da oni ne bi trebali imati djecu i da ne bi trebali stupiti u brak. Međutim, živimo u jednom suvremenom dobu i ako je osoba zaista, s obzirom na svoje kognitivno funkcioniranje, s obzirom na inkluziju o kojoj toliko pričamo, bilo bi zaista šteta ne omogućiti im da uživaju upravo to. I evo jedno pitanje za kraj. Kome se roditelji mogu obratiti za pomoć po pitanju seksualnog odgoja? Držite radionice? Jel postoji neka lista čekanja? Koliko često imate radionice? Evo neki kontakt. Pa evo, za sada smo imali situaciju da smo kolegica Iva Kovačić i ja preko njezinog obrta DAIPE zapravo držali jedno predavanje za roditelje i nakon toga se zapravo javila potreba i zainteresiranost nekoliko roditelja čija su djeca sada uključena u taj spomenuti program seksualne edukacije. Trenutno smo u formiranju već druge grupe koja je nešto drugačija i različita. U pravilu nam grupe imaju 3 do 5 korisnika, to je optimalan broj. Ne želimo da ih bude puno jer želimo da to bude kvalitetno. A što se tiče javljanja, pa ja bi možda da pričekamo sa ovim dijelom kada ćemo držati to predavanje. Definitivno ćemo ga maksimalno oglasiti putem društvenih mreža i u dogovoru sa zakladom zapravo pružiti što je veći stupanj podrške moguće.
a onda ćemo vidjeti. Mislim, inače postoji moj osoban kontakt, ako je zaista nekakav veliki problem u pitanju, mogu se zapravo javiti možda na mail kolegice na dajpetinfo@gmail.com, pa onda ćemo se potruditi da u najkraćem mogućem roku odgovorimo. Hvala puno, Matea, što ste izdvojili vrijeme, došli u goste, u podcast i što ste nam pričali o ovoj jako zanimljivoj temi. Nadam se da će roditelji izvući neku pouku iz ovoga, odnosno da će se malo i oni aktivirati i da nije to toliko tabu tema kao što mnogi misle i da nikad nije kasno. Zapravo treba poraditi na tome. Ja vam se zahvaljujem na pozivu još jednom i neizmjerno mi je drago zapravo da ste iskazali interes za ovu jako važnu i bitnu temu. Hvala vama i hvala dragi gledatelji. Gledamo se skoro u novom podcastu.